Dobro večer, moje ime je Sanja Bagarić-Arnaut, vijesti dana. Glavni odbor stranke Demokratske akcije usvojio 14 zaključaka, ponovili vlada federacije se može formirati isključivo u skladu s ustavom. U Banju Luci je obilježena peta godišnjica od nestanka i ubojstva Davida Dragičevića. U Ohridu završen višesatni sastanak predsjednika Srbije i premijera Kosova s evropskim dužnosnicima. Možemo li pratiti kretanje cijena i kakve aditive sadrže prehrambeni proizvodi? Vlast na federalnoj razini se ne može formirati bez stranke Demokratske akcije, zaključak je sjednice glavnog odbora ove stranke. Između ostalog, pozvali su američko veleposlanstvo da dostavi dokaze o optužbama koje se stavljaju na teret ove stranke, ali i poziv međunarodnoj zajednici da prestane favorizirati one koji, kako navode, blokiraju procese. Vlast se može formirati isključivo u skladu sa Ustavom Federacije BiH i dogovorom stranaka koje imaju predstavnike u rukovodstvu Federacije. Jedan je od zaključaka sjednice glavnog odbora SDA. Pozvali su međunarodnu zajednicu da prestanu, kako kažu, sa favoriziranjem političkih opcija koje blokiraju i opstruiraju funkcioniranje institucija. Glavni odbor SDA poziva SDP i HDZ da prestanu sa pokušajem neustavnog imenovanja vlade federacije i ignorisanjem potpredsjednika federacije iz reda bošnjačkog naroda. Smatramo da će u ovom mandatu biti potrebno formirati koncentracijsku vladu u kojoj će učestvovati sve tri komponente. Ne možemo, ni bez SDP-a, ni oni bez nas. Dakle, mi smo suvlasnici, što bi rekli, shareholderi toga četvrtog sistema. Nas pokušavaju da izbace, ne mi njih. Oni blokiraju, razumijete li? Podsjetimo, lider HDZ-a je, najavljujući već u petak potpis o raspodjeli resora s trenutnim koalicionim partnerima u federaciji, rekao i da sumnja u opstanak trenutne koalicije, ne isključujući mogućnost ponovnih pregovora sa SDA. Ko zna kako će završiti razgovori i kad je u pitanju ovaj blok koji mi predvodimo, kad su u pitanju žiržarazne vlasti. Pogledajte kako izgleda gradska vijeća. Tako da s te strane to poverenje je izgubljeno sa SDA, što se mene osobno tiče, i to smo komunicirali, ja mislim, više puta. Moguće doće vrijeme kad će se to promijeniti, da ja ne nagađam o tom vremenu. Znači, danas SDA, što se mene tiče, niko ne izbjegaje, ali mi pokušavamo da ova parlamentarna većina, koja će po meni imati broj ruka koju je dobila predsjednica federacije, zadrži se na njenom imenu jer je izabrana, gospođa Bradara, da će pratiti vladu federacije. Glavni odbor SDA je, između ostalog, rekao da neće podržati Marina Vukoju za sudiju Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Pozivaju međunarodnu zajednicu da sankcionira one koji podrivaju Bosnu i Hercegovinu, a još jednom su američku ambasadu pozvali da dostavi dokaze o kriminalu i korupciji stranke Demokratske akcije, posebno zbog optužbi prema bivšem direktoru obavještajno-sigurnosne agencije Osmanu Mehmedagiću. U ovoj državi nema pravde jer ni nakon 5 godina nisu uhićeni nalogodavci i ubojice Davida Dragičevića, poručili su okupljeni pripadnici grupe Pravda za Davida na Trgu Krajine u Banja Luci. Na tom mjestu je točno prije 5 godina nestao banjalučki student čije tijelo je pronađeno nakon 6 dana na ušću crkvene u Vrbas. Otac ubijenog mladića iznio je niz optužbi na najviše dužnosnike Republike Srpske i MUP-a i poručio da više nijedan političar neće prići grupi Pravda za Davida. Ovaj slučaj MUP Republike Srpske kvalificirao je kao zadesnu smrt, ali ga je nakon nekoliko mjeseci Okružno javno tužiteljstvo Banja Luka prekvalificiralo kao ubojstvo. Od travnja 2021. godine slučaj Dragičević preuzelo je tužiteljstvo Bosne i Hercegovine. Slučaj će biti rasvijetljen ako tužilaštvo Bosne i Hercegovine bude radilo pod dokazima i činjenicama. Ako ne bude se prepalo, što sam i upozorio, i ako bude uradilo u svojoj moći sve što imaju već previše dokaza da pohapsi. Nemamo povjerenje uopšte u pravosuđe i da se plašimo da će sa slučajem Dragičević biti sve isto kao sa slučajem Memić. Mrcvarenje, lažne istrage, podmetačine, lažni dokazi, mrcvarenje roditelja oštećene strane po sudovima, žalbe, obaranje presuda, novi sudovi, nove procedure i dakle nema nikakvog krajnjeg ishoda.
Policijska uprava Banja Luka donijela je rješenje o zabrani javnog okupljanja u organizaciji neovisnih stvaratelja i aktivista Geto iz Banje Luke i BH Povorke Ponosa iz Sarajeva, koja je trebalo večeras da bude održana u Banja Luci. Rješenje je doneseno, navodi se u priopćenju, nakon analize svih sigurnosnih aspekata. Prema preliminarnoj pravnoj analizi, načinu i sadržaju zabrane, smatraju u organizacijskom odboru BH Povorke Ponosa prekršeno je načelo prava na okupljanje, što će biti predmetom, ističu, daljnje analize i informiranja javnosti. Ovim se dodaju šalje poruka kako je zabranom održavanja događaja BH Povorke Ponosa riješeno pitanje potencijalnog nasilja tako što je zabranjeno okupljanje, a ne nasilje. Završen je sastanak predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i premijera Kosova Aljbina Kurtija sa dužnosnicima Evropske unije Josepom Boreljom i Miroslavom Lajčakom. Razgovarali su u Ohridu o sporazumu o provedbi prijedloga za normalizaciju odnosa. Kako prenose mediji, srbijanski predsjednik je poručio kako u Ohridu neće ništa potpisati. Uskoro bi trebala početi tiskovna konferencija. Podsjećamo kako su se Kosovo i Srbija prošlog mjeseca u Briselu suglasili s dogovorom o normalizaciji odnosa uz potporu Zapada nakon gotovo 10 godina dijaloga uz posredovanje Evropske unije. Evo što je danas ranije kazao kosovski premijer. Došao sam sa dobrim namjerama, sa dobrom voljom i nadam se da će saglasnost koja nije potpisana u Briselu 27. februara biti i da nastavim sa razgovorima za implementaciju plana, tako da ćemo završiti sa sporazumom za normalizaciju odnosa sa Srbijom. U Crnoj Gori sutra se održavaju četvrti predsjednički izbori od stjecanja neovisnosti. Aktualni predsjednik i čelnik oporbe Milo Đukanović pokušat će pobijediti kandidate rivalskog bloka, uključujući i Andriju Mandića, čelnika Demokratskog fronta. Analitičari ocjenjuju kako će ovo biti najneizvjesniji izbori od 2006. godine i kako mogu biti prekretnica za budućnost Crne Gore. U prvom krugu je 7 kandidata. Milo Đukanović u predsjedničku trku ušao je sa pozicije šefa države i lidera opozicionog DPS-a, koji je izgubio vlast na izborima 2020. godine. Iako se dugo spekulisalo da li će biti kandidat svoje stranke, sva istraživanja su pokazala da je jedini kandidat opozicije koji u ovom trenutku ima šansu za pobjedu, imajući u vidu da su mu protiv kandidati uglavnom lideri najjačih stranaka. Prije 2,5 godine promjenom vlasti, taj horizont evropskih vrijednosti neodgovorno i tendenciozno je zatvoren. Neznanjem ili svejedno služenjem tuđim interesima. Time je Crna Gora vraćena na raskršće kroz koje je već uspješno i dosledno prolazila. Zato danas branimo ne samo odabrani put u budućnost, nego i sam opstanak države. Jer samo takva Crna Gora, građanska, multietnička i evropska, može trajati. Najozbiljniji rival Đukanoviću prema istraživanju javnog mnijenja trebao bi biti Andrija Mandić. Mandić je kandidat najbrojnijeg saveza parlamentarne većine Demokratskog fronta, blizak je Srbiji i predsjedniku Aleksandru Vučiću. Iako to u kampanji ne naglašava, njegov DF se odranije zalaže za ukidanje sankcija Rusiji, izlazak iz NATO-a i povlačenje priznanja Kosova. Mandić je kampanju vodio u pravcu pomirenja. I mi danas želimo da živimo dobro sa njima. I sa njima, i sa Bošnjacima, i sa Hrvatima, i sa svima. I mi jedini, za razliku od Mila Đukanovića, nećemo da koristimo podjele kako bi dobijali nekakvu političku snagu. On je dijelio 30 godina Crnu Goru. Pljačkao on, njegova porodica, njegovi kumovi, njegovi prijatelji. To stanje pljačke, jagme i otimanje ostaje iza nas. Hoće li se Crna Gora, nekad predvodnica zapadno-balkanskih zemalja koje žele u Europsku uniju, iz politički slijepe ulice vratiti na put prema članstvu ili će postati ranjiva na utjecaje Srbije i Rusije, pitanja su koja postavljaju analitičari uoči po mnogima najneizvjesnijih predsjedničkih izbora od sticanja nezavisnosti Crne Gore. Ovi izbori se svakako mogu shvatiti kao prekretnica u kojem smjeru dalje ide Crna Gora. Da li je to proevropska Crna Gora kojom teži? Kojom teže svi građani, možemo reći procrnogorski orijentisani, ili ova neka proruska koju smo mogli vidjeti da je na sceni stupila 2020. godine.
dosta protesta međunacionalnih sukoba, možemo reći, je bilo u prethodnom periodu. Manjinske partije su javno dale podršku kandidatu Đukanoviću. Vidjet ćemo da li će on uspjeti da dobije i ove predsjedničke izbore. Ukoliko ne, mislim da će se taj proces razgrađivanja Crne Gore nastaviti. Naravno, neće ona biti ukinuta kao država, ali ta srpska, da kažem, srpsko preuzimanje tih glavnih tokova u Crnoj Gori će sigurno uslediti. Pored Đukanovića i Mandića, kao kandidati u prvom krugu pojavljuju se i zamjenik predsjednika Pokret Evropa Sad, Jakov Milatović, lider demokrata Aleksa Bečić, zastupnica Socijaldemokratske partije Draginja Vuksanović-Stanković, lider Ujedinjene Crne Gore Goran Danilović i influencer Jovan Radulović. 1500 liječnika iz cijele Hrvatske okupilo se na jednosatnom prosvjedu na Markovu trgu s kojeg su pozvali premijera Andreja Plenkovića da poduzme korake za spas hrvatskog zdravstva koje je, kako su istaknuli, pred raspadom. Nezadovoljni liječnici istaknuli su preopterećenost i loše radne uvjete, neučinkovito upravljanje u sustavu, uništavanje primarne zdravstvene zaštite, nepostojeću reformu zdravstva i kontinuirano ignoriranje zahtjeva. Ovdje smo zato jer je zdravstveni sustav u kolapsu, 12.5 je možda čak i puno više za spas zdravstvenog sustava, 10 godina upozoravamo, prošlo je 10 godina od prosvjeda na Cvjetnom trgu, ništa se nije promijenilo. Voljeli bismo da nas osobno nije sramota kada pacijentu kažemo da na nešto mora čekati 2 godine. Voljeli bismo imati više od 3 minute za pregled po pacijentu. Voljeli bismo ih operirati relativno zdravi i odmorni, a ne dok se potpuno psihofizički urušavamo. Voljeli bismo da možemo dostojanstveno živjeti sa manje od 290 ili 300 sati mjesečno. Aplikacija o cijenama prehrambenih proizvoda u maloprodajnim objektima koja već postoji u Hrvatskoj i Sloveniji, osim što bi omogućila građanima da steknu uvid u to tko je od trgovaca korektan, vjerojatno bi, ako ne suzbila, onda barem smanjila neopravdana poskupljenja. Zaštitnici prava potrošača i građani smatraju kako bi ovakva aplikacija što prije trebala zaživjeti i kod nas. U Ministarstvu trgovine i turizma Republike Srpske kažu da su upoznati sa aplikacijom o kretanju cijena prehrambenih proizvoda koja u Sloveniji postoji već duže vrijeme, a u Hrvatskoj zadnjih mjesec dana. Poručuju da bi nešto slično uskoro moglo da zaživi i u Republici Srpskoj. Da li će to biti jedna vrsta aplikacije ili ćemo naći neki drugi modus kako da se prati cijene, to ćemo u hodu rješavati. Pratim cijene, običan sam čovjek i često ulazim u trgovačke centre i markete i vidim da je divljanje cijene. Građani podržavaju svaku mjeru, pa i aplikaciju o kretanju cijena koja im može omogućiti jeftiniju kupovinu. Pa valjala, što ne? Da znamo odmah, da znamo gdje šta ima i da možemo odmah ići u tu prodavnicu da kupimo i da se orijentišemo odmah za cijene i tako to. Mislim da je dobra ideja da se takva aplikacija instalira. A ja sam penzioner, tako da mi ne treba aplikacija, ja sam uradim to. Odem više prodavnice, vidim gdje je najjeftinije. A za ove turbo mladiće i devojke vjerovatno treba. Da bi aplikacija mogla biti win-win kombinacija, misle i u Prijedorskom udruženju za zaštitu potrošača DON, jer bi građani kupovali po najpovoljnijim cijenama, a trgovci bi također lako pratili svoje konkurente i korigovali cijene naniže. Svakako bi koristilo da možemo uporediti cijene, a smatram opet s druge strane da bi zaista i trgovci, pošto kažem imaju oni svoje tajne, jel, kupce, i obraćaju pažnju što se dešava negdje u komšiluku, znatno snižavali cijene i mislim da bi se možda barem djelimično stalo u kraj ovakvom drastičnom porastu cijena. Aplikacija o kretanju cijena pomogla bi i kontrolnim organima kao inicijalna informacija koji objekat inspektori trebaju posjetiti. Sama aplikacija nama ne može biti, da kažemo, osnov za izricanje neke mjere, ali nam može poslužiti kao informacija da je potrebno izvršiti kontrolu u nekom trgovačkom objektu. Aplikacija je dobra zamisao, ali ako se izbjegne problem koji se javi u Hrvatskoj, gdje su samo 3 trgovačka lanca, od kojih je 1 nacionalni, a 2 regionalna, pristala da daju podatke. Bez masovnijeg odziva trgovaca, aplikacija nema smisla. Problem je i starija populacija koja ne koristi pametne
telefone i internet za koju je ova ili slična aplikacija uglavnom beskorisna. Kakvu hranu konzumiramo? Možemo li na proizvodu s lakoćom pročitati što piše i sadrži li i koje aditive? Obraćamo li pozornost na rok trajanja? Sve ovo istražujemo u narednoj priči. Građani pri kupovini prehrambenih proizvoda uglavnom paze na rok trajanja. Sastav manje čitaju jer, kako kažu, ili ne ponesu naočale ili, i kada čitaju, nisu upoznati sa stručnim nazivima. Ima i onih kojima nije teško da izdvoje vrijeme i vide šta sadrži proizvod koji kupuju. Pa eto, neki proizvodi se daju lijepo pročitati, da je bez aditiva i to, ali neki su baš presitni. Pa ja sa naočalama ne vidim da pročitam. Nemam običaj, nemam naviku, nemam. Jednostavno ne gledam, ne ponesem ni naočale, a i da ponesem ne bi se baš to pročitalo. Ali kad se susretnemo sa nekim novim proizvodom koji hoćemo da kupimo, nešto novo što je na tržištu, onda zaista uzmem naočale pa pročitam da vidim taj sastav. Iako ti sastavi nisu baš toliko svim običnim ljudima razumljivi. Deklaracija mora biti vidljiva i sa fontom slova koju mogu svi pročitati i da svima bude jasno šta sadrže proizvodi koje kupuju, kažu iz Udruženja potrošača Futura. Na našim policama zaista možemo vidjeti razne primjere ili da ne možete pročitati da je nejasno što je napisano. Dakle, tu je na dijelu inspekcija, ali i zakonodavac. To se treba jednostavno približiti običnom čovjeku da svakome bude jasno, a ne samo čovjeku iz struke. Prehrambeni aditivi koji se jasno naglašavaju na deklaraciji regulisani su propisima na nivou Bosne i Hercegovine, ističu u Agenciji za bezbjednost hrane BiH. Vrlo je važno naglasiti da su svi proizvođači hrane, bilo domaći ili oni od kojih mi uvozimo, su dužni da svoje procese proizvodnje prilagode na način da koriste samo one prehrambene aditive u onim količinama koje jesu definisane pravilnikom. Monosodium glutamat, odnosno MSG, pojačivač ukusa, je prvi u nizu, a koji ima loše posljedice za zdravlje, upozorava nutricionist Amela Ivković-Orajli. Mala količina nije problem, ali je problem kada ga unosimo svakodnevno u hrani. Nalazi se u supama, tjestenini, senfu, margarinima, sosovima svih vrsta, začinima. MSG je jedan od prvih stvari na koje bi trebali da obratimo pažnju. Nitrati koji se dodaju u meso, u suho meso, pršute, hrenovke i slično. Poznati je kancerogen i to je problem, znači, što se dodaje u veliku količinu tog mesa. Kali i bromat koji se dodaje u peciva i u hljeb i tjesteninu, znači zgušnjivač, isto tako je poznati problematični sastojak hrane i koji može isto tako dovesti do velikih zdravstvenih problema. Svaka industrijska proizvodnja u pravilu koristi aditive. Bez njih ne bismo mogli imati ispravne namirnice, ističe profesorica Poljoprivredno-prehrambenog fakulteta Univerziteta u Sarajevu Sanja Oručević-Žuljević. Velika grupa aditiva koja se koriste u industriji za namirnice koje mi konzumiramo, to su ti E-brojevi, predstavlja supstance koje su potpuno neškodljive za ishranu, za konzumiranje. Iako se tvrde stručnjaci, aditivi dodaju u količini koja je propisana pravilima. Mnogi smatraju da bi bilo dobro da kupci na proizvodu mogu u istaknutom dijelu pročitati upozorenje o sadržaju proizvoda. Nedostatak perspektive i loša atmosfera u društvu glavni su razlozi koji tjeraju veliki broj građana Bosne i Hercegovine da krenu trbuhom za kruhom. Većina mladih školuje se kako bi se zaposlili u zemljama Evropske unije, a to je posebno izraženo kod medicinskih djelatnika. Posljednji podaci Agencije za rad i zapošljavanje u našoj zemlji su poražavajući. Od 2013. do 2020. godine u Njemačku je otišlo raditi skoro 6000 medicinskih radnika i njegovatelja. Podaci su to samo jedne institucije koja posreduje u zapošljavanju. Iste ambicije i želje imaju i Merijem i Anđela, učenice Bihaćke medicinske škole koje perspektivu u Bosni i Hercegovini ne vide. Većina mojih prijatelja iz razreda planira ići vani. Razlog se zna, dakle, situacija u našoj zemlji nije najbolja. Pisala sam isključivo zbog odlaska u Njemačku iz razloga što ovdje nema baš budućnost za nas mlade. Zašto tako misliš? Pa zato što je tako i realno. Samo gledam na sve i mislim da je Njemačka bolja opcija za nas sve ovdje.
A zašto nam mladost odlazi, svi bismo se trebali zapitati, kaže Fehima Jusufović, direktorica medicinske škole u Bihaću, za koju iz godine u godinu vlada veliko interesovanje. Neki prvenstveno imaju afiniteta prema pomaganju drugima, ali najveći dio učenika želi da upiše i završi ovu školu zbog odlaska u inostranstvo. Ne vidim neko rješenje u skorije doba i žalim zbog toga, jer nam naša domovina ostaje bez mladosti. I tu vrlo vrijednih učenika, budućih medicinskih radnika, ljekara, farmaceuta, stomatologa. Medicinari koji su u inostranstvu kažu kako tamo dobiju ono što zaslužuju. Poštovanje, priliku za napredovanjem i nagradu za svoj rad. Na isti način razmišljaju i mnogobrojni mladi ljekari. I njih je sve manje, kažu nam u kantonalnoj bolnici u Bihaću, a probleme ima i tamošnji dom zdravlja. Ukoliko oni koji odlučuju ne shvate ono o čemu mi govorimo i ne promijene nešto radikalno u pristupu prema ljekarima, ali i ostalim zdravstvenim radnicima, da će za par godina definitivno doći do sloma zdravstvenog sistema u Unsko-sanskom kantonu. Nema ljekara na tržištu. Nema. I vi izgubite s jedne strane tri ljekara, vam odu, dobijete jednog. I to jedva ga nađete. U ovom slučaju dvojicu. Ja i bilo ko od ljudi koji radi u zdravstvenoj ustanovi, ko vodi zdravstvenu ustanovu, načelnika službi, Boga moli da mu neko ne ode. Kako bi zadržali vlade ljekare i sindikata su kantonalnoj vladi predložili set mjera koje bi trebali usvojiti. Bolje plate, mogućnost edukacije i napredovanja na osnovu znanja te rješavanje stambenog pitanja ljekara samo su neke od njih. Većina škola u Hercegovačko-neretvanskom kantonu nema stručnog suradnika psihologa. Ranije inicijative u Skupštini kantona da se ovaj problem riješi nisu dale rezultat jer nema novca za psihologe. Uloga psihologa u školama je savjetodavna s ciljem prevencije narušavanja mentalnog zdravlja djece i nastavnika. Škole na području Hercegovačko-neretvanskog kantona trebale bi imati zaposlenog pedagoga, psihologa i defektologa. Međutim, sredstava u budžetu nema. Školski psiholozi su, pa hajmo reći, na nekoj prvoj liniji odbrane. Znači, ta neka prva psihološka pomoć i trijaža u nekim situacijama kod određenih, znači, psihičkih poteškoća kako bi se spriječila ta neka dalja, znači neke dalji problemi. Nova vlast je svjesna važnosti psihofizičkog razvoja djece i na ovom problemu će se predano raditi u predstojećem mandatu. Psiholozi su nešto što je iskorak u našim školama i što moramo tako shvatati. Smatram da je to trebalo juče, a ne sutra. I svakako da taj dio smo mi imali kroz naša zastupnička pitanja, imali smo tu inicijativu i mislim da trebamo na njoj bdjeti da se to u budućnosti što prije implementira. U udruženju roditelja Naša djeca na osnovu ranijih iskustava ne vjeruju da će problem biti riješen uskoro. Smatraju i kako novca u budžetu i za ovu stavku ima sasvim dovoljno. Mi svakodnevno viđamo da se novac netransparentno troši na druge stvari. E onda se postavlja drugo jedno pitanje, koliko je ovoj vlasti i onoj bivšoj ranijoj važno dobro obrazovanje. Da li oni u biti sustavno rade na diskriminiranju naše djece na način da im pružaju to loše obrazovanje, valjda je sa manje obrazovanim ljudima lakše manipulirati. Ministar obrazovanja Hercegovačko-neretvanskog kantona zbog službenog putovanja nije bio u prilici govoriti o ovoj temi, ali je najavio da bi već u narednoj školskoj godini svaka škola trebala imati sva predviđena stručna lica. Romi u Bosni i Hercegovini su nacionalna manjina koja trpi najviše diskriminacije. U posebice teškom položaju su Romkinje. Teško dolaze do posla, ali i do adekvatne zdravstvene zaštite. U Bijeljini, gdje živi jedna od najvećih romskih zajednica u cijeloj BiH, nastoje pružiti jednaku šansu za sve. Moj jedan dan izgleda ovako. Dolazim ujutru u 8 sati na posao svaki dan i rad počinje tako što ulazim u plastenik. Nakon bezbroj odbijenica za posao zbog nacionalnosti, 31-godišnja Vesida Beganović iz Bijeljine prvi put je dobila posao u socijalnom preduzeću Agroplan, gdje se bavi proizvodnjom organskog povrća i voća.
neko ko hoće da se izbori za prava, to može. Ja sam to pravo našla ovdje u Taharinu i zahvaljujući Taharinu završila sam školu i nakon škole imala sam tu sreću da sam se mogla odmah zaposliti i našla sam posao ovdje u Agroplanu. Posao je za Vesidu značio novi početak. Položila je vozački ispit, završila školovanje koje je sa 14 godina bila primorana napustiti. Morala sam ići gore na zapadu raditi 3 mjeseca pa 3 ovdje, pa ponekad otići možda i na dnevnicu raditi. U suštini nije bilo lako. Nije bilo lako, ali eto, kao što sam rekla, imala sam sreću da sam uspjela naći ovdje posao koji mi je zadovoljstvo raditi, tako da sam sretna. Pored Centra za integrativnu inkluziju, Taharin podršku pruža i Udruženje žena Romkinja, čiji je cilj omogućiti Romkinjama da promijene život i ukinu negativne prakse poput dječjih brakova i prosjačenja. Ako naša djeca koja dolaze u dnevni centar i kojih je 157 aktivnih, znači to je veliki broj djece, sutra će oni za nekih 10-15 godina imati svoju djecu i onda postoji vjerovatnoća da će, ako su redovno u obrazovnom sistemu, ako su dovoljno edukovani, što se mi trudimo maksimalno, onda postoji velika vjerovatnoća da će i oni svoju djecu obrazovati, uključiti redovno u sistem. Do 8. aprila, do kada traje akcija, mjesec dana ženskog romskog aktivizma, bit će organizovan niz edukacija, ali i ultrazvučni ginekološki pregledi za Romkinje i zajednice. Raznorazne kampanje javnog tipa, konferencije gdje ćemo podići svijest građana, podići svijest i drugih institucija, predstavnika, institucija, donosijaca odluka, da trebaju malo više, da kažemo, brati pažnju na Romkinje, žene Romkinje. Romska zajednica u Bijeljini jedna je od najvećih u Bosni i Hercegovini i broji preko 260 porodica. U ovom gradu postoji i dnevni centar za djecu sa ulice, u planu je i otvaranje prihvatilišta. Učenici koleđa Ujedinjenog svijeta u Mostaru su u suradnji s učenicima Srednje politehničke škole Mostar organizirali akciju šišanja i doniranja kose. Na taj način će pomoći i podržati rad udruga Novi pogled iz Mostara te Srce za djecu iz Sarajeva. Zbog čega si dao kosu? Djeca koja nemaju kosu. Jel ti bilo strašno što si se morao toliko puno šišati? Osim medija koji očito od malih nogu ima razvijenu svijest o tomu koliko je dobro pomoći ljudima kojima je pomoć potrebna, tu je svijest danas pokazalo i više od 40 tinejdžera, učenika koleđa Ujedinjenog svijeta. Uz glazbu, smijeh, druženje i glasnu potporu, nesebično su donirali kosu od koje će biti napravljene perike za osobe oboljele od raka. Veoma sam ponosan, dugo sam puštao kosu i sretan sam što sam mogao uraditi nešto u plemenite svrhe. Moja kosa nije bila previše duga, a posebno sam ponosan na djevojke koje imaju prelijepu i dugu kosu i koje su se ošišale. Kosa, naravno, koja nije tretirana i koja je u skladu sa pravilima vezana za projekat Koja kosa će biti donirana. Ove ostale donacije koje budu dodijeljene financijski će biti dodijeljene udruzi Novi pogled, kao i prošle godine. Mi smo jako ponosni da ove godine još veći broj učenika koji se prijavio za doniranje kose. Za šišanje su bili zaduženi partneri projekta, učenici i predavači frizerskog smjera Politehničke škole u Mostaru. Tijekom dana prikupljeno je oko 6000 maraka, a link za donacije u okviru projekta Moja kosa, tvoja kosa otvoren je do kraja mjeseca. U okviru turističko-sportske manifestacije Mostar Run Weekend, koju organizira udruga Zdrav život Kinezis, održana je humanitarna utrka duga 4 km koju je istrčalo više od 1000 trkača, od kojih je 700 bilo iz Mostara. Donacije su namijenjene centru Los Rosales. Nakon utrke upriličena je i svečana dodjela priznanja najboljim trkačima mostarskog polumaratona. Pobjednik utrke je bio Đuro Borbelj iz Vojvodine. Sudionici su imali priliku pokazati društvenu odgovornost te ukazati na važnost tjelesne aktivnosti za zdravlje svakog pojedinca. Ove subote članice udruge Renesansa u Sarajevu su obilježile Dan Narcisa koji simbolizira borbu protiv raka dojke i buđenje novog života. Dan Narcisa posvećen je podizanju svijesti, važnosti pregleda i potpore oboljelima od raka. Porazan je podatak ističu u Renesansi kako žene oboljevaju i u ranim 20. te apeliraju na važnost preventivnih pregleda.
To želimo da apelujemo na sve mlade djevojke da već od 18-19 godina krenu sa svojim prvim ultrazvučnim pregledima, a sve žene da i kod kuće odvoje svaki bar mjesec ili jednom ili dva puta mjesečno da vrše samo pregled dojke. To ih ništa ne košta. Bošnjačka zajednica kulture Preporod počela je rad na projektu prve bosansko-hercegovačke kraljevske opere Tvrtko kralj bosanski. Opera je zajednički projekt nekoliko institucija kulture, a realizira se pod visokim pokroviteljstvom člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Denisa Bečirovića i Ministarstva kulture i sporta kantona Sarajevo. Temelji se na romanu Ljetopis o kralju Tvrtku BH pisca Jasmina Imamovića. Kao inicijator projekta, Bošnjačka zajednica kulture Preporod je i nositelj izrade opernog libreta i kompozicije. Nositelj izvedbe opere je Narodno pozorište Sarajevo, u kojem će se prvi put u stoljetnoj tradiciji izvesti domaća kraljevska opera. Očekuje se kako će projekt biti realiziran u 2024. godini. Na taj način prvom bosanskom kralju da ćemo u našoj kulturi sjećanja ono mjesto koje mu pripada, pri čemu je kralj Tvrtko jedinstvena pojava. Na neki način on je kralj ujedinitelj, on je onaj iz koga svi mi, ne samo u Bosni, već i šire, na neki način vučemo svoje porijeklo. To je jedna priča o jednoj moćnoj, snažnoj, optimističnoj Bosni i Hercegovini. Jedna priča koja i danas bi trebala biti inspiracija za nas ovdje. I toliko u Dnevniku. U nastavku slijede vijesti iz sporta kroz koje će vas voditi kolega Ognjen Dujković. Ugodno večer.